Razmirica između Rusije i Amerike na zemlji nemaju svemiru. Teretni ruski svemirski brod Progress 89 uspješno je stigao na međunarodnu svemirsku postaju kako bi dopremio hranu, gorivo i druge potrepštine U postaji su trenutno i dva nasina astronauta koji su zapeli zbog problema s kapsilom Boeing Starliner. Trebali su ondje ostati samo osam dana, ali kako je procijenjeno da ih ne bi mogla sigurno vratiti kući, ostaće u svemiru vjerojatno do veljače 2025. godine kada će se na zemlju vratiti SpaceX-ovim Crew Dragonom.